sve poruke koje nam majka daje kroz ove godine, ona daje za cijeli svijet. Nema ni jedna poruka ni za bilo koju državu, nacionalnost. Obraća se svima, su svoje djeci. Svaki put kad nam daje poruku, prve njezine riječi koje izgovara su: draga djeco moja. Obraća se svu svoje djeci, jer je majka svi nas, jer nas sve voli, jer su moji svi važni, svi potrebni. Kod nje nema odbačeni, ona je majka, a mi njezina djeca. Majka dolazi k nama. Majka dolazi k nama jer nam želi pomoći. Majka dolazi k nama jer nas želi utješiti i ohrabriti. Majka dolazi k nama jer nas želi ukazati na ono što nije dobro. Povest nas putem dobra, putem mira. Povest nas ka svome sinu. Kaže Gospa u jednoj poruci: draga djeco, danas više nego ikada, današnji svijet, današnje čovječanstvo prolazi kroz svoje teške momente, teške krize. A najveća kriza, draga djeco, je kriza vjere u Boga. Zato što se udaljili od Boga. Draga djeco, današnji svijet, današnje čovječanstvo je se uputilo u budućnost bez Boga. Draga djeco, danas je nestalo molitve vašim obiteljima. Roditelji više nemaju vremena jedni za druge. Roditelji više nemaju vremena za djecu. Nema više vjernosti u brakovima. Nema više ljubavi u obiteljima. Toliko slomljeni obitelji, umorni obitelji. Događa se raspad morala. Toliko danas mladi koji žive daleko od roditelja. Toliko danas abortusa zbog kojih majci suze idu. Otarimo danas majci suze. Majka nas želi izvesti iz ovoga mraka. Pokazati nam je novo svjetlo. Svjetlo nade. Želi nas povesti putem nade. I Gospa kaže: draga djeco, ako nema mira u čovjeku u srcu, ako nema mira čovjek sa samim sobom, ako nema mira u obitelji, ne, draga djeco, ne može biti mira u svijetu. Zato vas pozivam, ne, draga djeco, nemojte govoriti o miru, nego počnite živjeti mir. Ne, nemojte govoriti o molitvi, nego počnite živjeti molitvu. Draga djeco, samo povratkom mira i povratkom molitve u vašu obitelj, tada može duhovno ozdraviti vaša obitelj. Današnje svijetu, danas više nego ikada, potrebno je ozdraviti duhovno. Kaže Gospa: draga djeco, ovaj današnji svijet je duhovno bolestan. To je dijagnoza majke. Majka nam ne daje samo dijagnozu, ona nam donosi lijek. Lijek nama i našim bolima. Jedan božanski lijek. Majka nije došla k nama da nam donese strah, da nas kazni, da nas kritizira, da nam govori o kraju svijeta, o drugom dolasku Isusa. Ne. Majka dolazi kao majka nade. Nada da nas želi donijeti u obitelj, u crkvu. I Gospa kaže: draga djeco, ako vi budete jaki, onda će i crkva biti jaka. Ako vi budete slabi, i crkva će biti slaba. Vi ste, draga djeco, živa crkva. Vi ste pluća crkve. I draga djeco, zato vas pozivam, vratite molitvu vaše obitelji. Neka svaka vaša obitelj bude jedna molitvena grupa u kojoj se moli. Rastite u svetosti obitelji. Draga djeco, nema žive crkve bez žive obitelji. I draga djeco, ovaj svijet, ovo čovječanstvo ima budućnost, ali pod jednim uvjetom, da se mora vratiti Bogu, povezati se s Bogom
i zajedno s njim poći u budućnost. Draga djeco, Gospod dalje kaže, vi ste na ovoj zemlji samo kao hodočasnici, na jednom ste proputovanju. Zato nas Gospod zove ustrajno, posebno i vas ovdje mlade, da osnivate molitvene grupe u svojim zajednicama, u svojim župama. Poziva Gospa i svećenike da u svojim župama stvaraju, organiziraju molitvene grupe mladi, bračni parova. Gospa nas posebno zove na molitvu, na molitvu u obitelji. Danas je iščezla molitva iz obitelji. Gospa nas posebno poziva na svetu misu, na misu kao centar našega života. Na jednom ukazanju Gospa kaže nama, bili smo svi šestero zajedno s njom, kaže nam, draga djeco, kada biste se vi sutra odlučivali doći k meni, susret se s menom ili otići na svetu misu, ne draga djeco, ne, nemojte doći k meni, idite na svetu misu. Jer ići na svetu misu znači ići u susret Isusa kojem se daruje svetoj misi. S njim se susresti, s njim razgovarati, njemu se predati, njega primiti. Gospod nas na poseban način zove na mjesečnu ispovijed. Na klanje pred križem, pred sakramentom. Gospa posebno nas poziva na mjesečnu ispovijed. Poziva nas na čitanje Svetoga pisama o našim obiteljima. Kaže Gospa jednoj poruci, draga djeco, neka Biblija bude na vidljivom mjestu svakoj vašoj obitelji. Čitajte Sveto pismo, da se čitajući Sveto pismo Isus ponovo rodi vašim obiteljima, u vašim srcima. Neka to bude duhovna hrana na vašem životnom putu. Ali na poseban način, kroz ove godine, koliko je s nama, na poseban način nas zove na molitvu srcem. Toliko puta je Gospa ponovila riječi, molite, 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 draga djeco. Ne moliti usnama, ne moliti mehanizmom, ne moliti iz običaja, moliti srcem. Kako nas Gospa uči moliti srcem? Što znači moliti srcem? Pa moliti srcem prije svega znači moliti iz ljubavi i sa ljubavi. Moliti cijelim svojim bićem. Da naša molitva koju mi molimo uistinu bude jedan susret s Isusom. Jedan razgovor s Isusom. Jedan odmor zajedno s njim. Da iz molitve srcem koju molimo, da iz te molitve izađemo ispunjene mirom i radošću. Ali Gospod zna da mi nismo savršeni. Gospod zna da je se nama ponekad teško skoncentrirati i sabrati u molitvi, da nam misli odlutaju daleko u molitvi. Ali Gospod želi da mi pođemo u školu molitve, da učimo svaki dan, jer molitva je škola koja ne traje ni 2 godine, ni 20 godina, nego završava kada umremo. Svaki dan moramo ići u školu molitve. Gospa kaže, draga djeco, tko moli, ne treba se bojati budućnosti. Ali Gospa svima nama kaže jednostavno. Kaže, draga djeco, nemojte uvijek reći da nemate vremena. Nije vrijeme problem. Draga djeco, probi me ljubav. Jer draga djeco, kad čovjek nešto voli i ljubi, on uvijek ima vremena. A kad čovjek nešto ne voli i ne ljubi, on nikad neće naći vrijeme. Zato Gospod toliko zove na molitvu. Zato nas Gospod toliko kroz ove godine, ja bih rekao, budi iz ove duhovnog umiranja, iz ove duhovne kome u kojoj svijet jest. Želi nas očistiti u vjeri,
i u molitvi. Što je to najvažnije na što nas majka zove? Poruka mira, obraćenja, poruka molitve srcem, poruka pokore i posta, poruka čvrste vjere, poruka ljubavi, poruka opraštanja i poruka nade. To su one najvažnije poruke, centralne poruke na koje nas majka zove, kroz koje nas majka vodi.